Ja sam Dado Serdan, inače autolakirer, vlasnik autoservisa u Mokošici, a ponovno o čemu ćemo danas pričati, jedan od čelnih ljudi autokluba Raguza Racing iz Mokošice, kluba kojega smo osnovali i kojega smo vezali za Mokošicu i kluba koji eto ove a i prošlih godina ima jako dobre rezultate u prvenstvu Hrvatske autosportovima. Mokošica je valjda najveće gradsko naselje za koje je malo stvari iz onog društvenog života vezano, a mi smo se upravo odlučili taj dio svoje priče vezati za bilo staru, bilo novu Mokošicu i mi da smo tome u cijelosti uspjeli. Sam klub smo registrirali u Mokošici, utrku smo organizirali u Mokošici. Većina momaka koji voze su stanovnici Mokošice i to ne krijemo. To sa ponosom ističemo svukuda u Hrvatskoj. A valjda će se to sve uklopiti i one želje političara za urbanom reintegracijom Mokošice. Mi to gledamo na taj način, kroz jedan uspješan sportski klub, kroz jednu uspješnu ekipu ljudi koja se okuplja oko toga sporta. Vi ste sami dosta teško izrekli tu ne znam, taj sinonim za stanje u Mokošici. Ja ne znam čemu to, jer mi koji živimo u Mokošici dobro se osjećamo i u ovakvoj Mokošici, a sigurno da nam te mjere poboljšanja života u svakom pogledu dobro dođu. Sigurno da bi trebali imati više sluha za Mokošicu, svi oni sa druge strane Srđa, ali ne bi na takve stvari rekao i takve podjele. Mislim da Mokošica ima previše mladih ljudi kojima treba naći nekako mjesto za okupljanje, jedan od tih i za sad možda najuspješnije kroz ovaj autoklub i zaista smo sretni što je to dostiglo ove sada dostignuća koja smo u ovoj godini postigli od, ne znam, 4 naslova državnih prvaka, nešto što je ohrabrujuće i što je sigurno na tragu te reintegracije Mokošice. Imamo potporu onu deklaratornu, onu da netko nas podržava i to je političarima i najčešći način kako te podržavaju. Ona druga materijalna iznosi u 4 godine našem klubu 0 kuna, ali ne bih želio da to bude tema ovog razgovora, jer to je tema koju trebaju zapitati oni koji odlučuju o novcima koji idu u sport u Dubrovniku i koji su tu podjelu napravili, ne znam, valjda oni misle na pravičan način. Žalosno je da klub koji daje 5 državnih prvaka u 2 godine, 4 vice prvaka koji je organizacijski sposoban raditi natjecanja iz kalendara prvenstva Hrvatske u jednom sportu, nije jednom kunom podržan od strane grada Dubrovnika. No to je drugi dio priče i mi zaista u ovom trenutku se ne možemo žaliti naše dobre i vrijedne sponzore kao i na masu onih ljudi koji nam pomažu na bilo koji način, kako u organizaciji kluba, tako na nastupima diljem Hrvatske i sve to za sad dosta uspješno ide. Pa interes je veliki, o interesu što imamo govoriti u Mokošici. Klub je okupio u prvoj godini rada više od 50 članova, klub je u prvoj godini vozilo više od 20 vozača. Istina, kroz 4 godine kvalitet ostaje, neki otpadaju, ali samo ove godine 16 vozača je vozilo utrke prvenstva Hrvatske u autošportovima za naš klub, a u ovom trenutku članstvo je na više od 60 članova kluba koji aktivno rade u svim vidovima djelatnosti jednog takvog kluba, jedne takve organizacije. Ne znam kako će to shvatiti, ali treba reći automobilizam je Dubrovniku šport broj 2. Gledajući i u natjecateljskom pogledu, a i u organizacijskom pogledu. Znači, vaterpolo je sigurno broj 1, ali automobilizam je i ove godine dokazao kroz 2 natjecanja u Konavlima i ovom Mokošici da je sport broj 2 u našem gradu. Adrenalinski naboj kojega stvaraju aututrke je nešto što svi koji jedanput to posjete osjete i koji zadržava se dugo u čovjeku. To je čar oktana, to je čar adrenalina, to je čar onoga naboja biti prvi. Uostalom, u sportu je biti na najvišem postolju uvijek želja. Ovdje se radi uvijek biti najbrži. Brže, više, jače, u stvari olimpijski su ovi motivi i ne treba ih posebno naglašavati. Opet kažem, auti su, ja ih gledam u jednome dijelu i porok. Kad se jedan put čovjek uđe automobilizam, kad jedan put uđe među aute, kad jedan put osjeti mir iz benzina, onda definitivno teško iz toga izlazi.
Mislim, mi smo naučili na opasnosti. Adrenalinski sport, opasan sport, nama je sasvim nešto prihvatljivo i nismo imali nikad takve. Dapače, imali smo roditelje, gotovo svi u našem klubu, i koliko znam u Dubrovniku, svi zdušno podržavaju svoju djecu u tim nastupima pred publikom i u nastupima na stazi samoj, tako da tih problema nismo imali, niti se nas ikad pojavljivali. Ali ta izazov opasnosti sigurno postoji, ostalom jasno stoji onaj, ono, automobilizam je opasan sport, ali ako se poštuju sve mjere sigurnosti koje se moraju poštovati, taj broj riskantnih situacija svede se na minimum i zaista, eto, mi na našim natjecanjima, a u ovoj godini uopće bilo je vrlo malo tih kriznih situacija u kojima su trebali djelovati kako hitne službe, tako vatrogasci i ostalo, ali sve to završilo bez ljudskih stradavanja, čak i bez ozljeda. Daleko su oni od utrkivanja, to su ipak sve vrhunski profesionalci, kako vozači koji se ponašaju na stazama vrhunski i profesionalno, tako i na cesti. Oni mogu biti samo dobra edukacija svim ostalim vozačima, edukacija sigurne vožnje na cesti. Voziti sporo ne znači voziti sigurno, voziti brzo ne znači voziti opasno. Jednostavno treba tu naći neku sredinu sigurnosti iznad svega, da se razumijemo, ali edukacija vozača koja je, nažalost, kroz naš dobar dio od autoškola nadalje nije na zadovoljavajućem nivou. Pa mislim da tu i sa policijom i sa svima imamo jako dobru suradnju i naši vozači nikad nisu pravili nikakve probleme u prometu, niti ih po tome neko može prepoznati. U našem gradu djeluju dva kluba, Autoklub Dubrovnik Racing i Autoklub Raguza Racing, koje, gledano teritorijalno, da, mi oba dva pripadamo gradu Dubrovniku, Župi Dubrovačkoj, djeluje Autoklub Župa Dubrovačka na Pelješcu, Pelješac Racing. Međutim, autoklubovi Dubrovnik Racing i Raguza Racing stožerni su klubovi u našoj županiji i oni nose i organizacijski najjača natjecanja. Autoklub Dubrovnik se ove godine vratio s jednim odličnim natjecanjem u Ljutoj. Kažem vratio jer imao nekakav otklon od 8 godina da nisu organizirali natjecanja iz kalendara prvenstva Hrvatske, a mi smo 3 godine u kalendaru prvenstva Hrvatske s autoslalomom ovdje u Rijeci Dubrovačkoj na Mirinovu. I sve to nakon par godina stagnacije, to su bile prve godine ovog desetljeća, sada je u velikom usponu i to kompletna hrvatska automobilistička javnost priznaje. Zaista smo ove godine dosegnuli dobre osnove da se automobilizam u Dubrovnik vrati na velika vrata i da idemo dalje, da razmišljamo onome što slijedi. Jer nakon državnog prvenstva tu su utrke centralne europske zone, međunarodnog prvenstva i dalje i ne treba na ovome stati. Evropska utrka od Dubrovnika bi zaista stvorila automobilistički Monte Carlo. Međutim, treba biti realan. U Dubrovniku nemate više od 2 km puta da on zadovoljava sve uvjete, znači kolnik, nogostup i ogradu. I ulaganja u takvo što nisu ulaganja samo automobilizam, ali bi se kroz ulaganja u takvo što mogla postići jedna jako dobra staza i mi smo ovdje u blizini jedne staze koja, eto, traje već godinama put prema Osojniku i za koje je valjda nemaju ljudi dovoljno sluha i strukture koje o tome odlučuju da naprave jednu kvalitetnu cestu koja će ostati svima nama, a koja bi mogla dovesti ove krajeve, evropsku utrku, koja bi mogla dovesti ove krajeve jedno vrhunsko automobilističko natjecanje koje bi nastavilo na kartu skupa sa Monte Carlom, skupa sa takvim gradovima koji imaju Formulu 1, to je još prestižnije natjecanje. Ali sigurno nismo mi daleko od toga jer uopće Dubrovnik je prepoznatljiv brend svukuda u svijetu. Ja ću to svesti ovako, 4 godine smo uspješno radili. Nakon 4 godine vrijeme je da neko razmisli o tom radu, da reče što je vrijedilo, što nije vrijedilo. Ja sam ubijeđen da ova ekipa automobilista u Dubrovniku i automobilističkih djelatnika ima svoju budućnost i da će ta budućnost kroz naredne godine biti u stalnom usponu. A definitivno sad će neko reći da sam na tragu ljudi koje sam već spomenuo, da jesam i to ne tajim, završit će i rezultirat će utrkom prvenstva Europe u Dubrovniku, a Dubrovnik će kao brend koji je u turističkom pogledu sposoban privući mase turista, privući dio automobilističkog svijeta i on će dobiti tu jednu vrlo, vrlo značajnu destinaciju.